nešto dakle komunisti su na sve moguće načine e, pokušavali e, e, doskočiti tome i, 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 i prepasti djecu to je na primjer članove benediktove komisije najviše fasciniralo da se djeca niti pod prijetnjom smrti nisu htjela pokolebati i odustati od svojih svjedočanstava dakle komisija utvrđuje nekoliko stvari prvo je da djeca nisu bila nagovorena dakle da ih nitko nije iz okoline nagovorio drugo da nije bilo demonskih ometanja treće da je za njihovu psihičku za njihovu ovaj dob da su bili potpuno psihički zdravi dakle da su djeca bila psihički zdrava upravo ovo što su im komunisti htjeli podmetnuti i ovaj detalj dakle da niti da, presmrti nisu bili drogirani i da niti dakle s preosmenom ubit ubit ali mi idemo mi, mi vidimo dakle ubite nas dakle mi, mi ne želimo odustati od toga dakle. ja. a to je obično indikator te božanske snage da se na vrlo malim i kakti na prvi pogled beznačajnim ljudima koji ne bi trebali biti primjer hrabrosti ili snage, vidi određena snaga koja je gotovo izvan ovog svijeta, slično kao sa svetom Agnezom Rimskom koja je isto bila mlada cura koja je, ono, došli, rimljani su je došli mučiti vuć okolo po Rimu i, i, ubiti je i sve ono je rekla. Sami oni ono. priznaju, Ivan Dragičević, dakle vidioci Ivan priznaje da je on bio najsramežljiviji dječak na svijetu, njega je tata da. morao voditi ono, ne znam ako je utakmica pa kod nekog prijatelja da gleda pa doći po njega. Kažu ljudi da bi on zaobilazio ono cijelu njivu, samo da ne bi morao pozdraviti nego da bi se zacrvenio i tako dalje. Međutim, kasnije postaje svjedokom, dakle Ivan danas svjedoči i, i, evangelizira po cijelom svijetu i dakle da kako se Bog posluži na, na, na našim nesavršenostima u biti da da, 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 da pokaže svoju snagu i svoju sredu.